genocid nad Hrvatima je planiran, on je projekt. Dakle, on nije slučajni ratni događaj, on nije osveta. Znači, u 20. stoljeću, cijelo 20. stoljeće Hrvati su suočeni sa fundamentalnim velikosrpskim presizanjima na naše zemlje i bogatstva, s tim da su u prvom dijelu 20. stoljeća Srbi još uvijek pristajali na opciju da će nas asimilirati, da će na jedan ili na drugi način katolike prevesti ili u pravoslavlje ili izravno u srpstvo i da će u nekom doglednom vremenu Hrvati postati Srbi. Oni nisu vidjeli potrebu za provedbom genocida. Ja vam ništa ne pretjerujem, vi imate zapisano u dokumentima, mi smo Hrvati vlasnici njihovih dokumenata u kojima oni govore da nas treba izbrisati sa lica zemlje, da treba primijeniti sve moguće taktike da nestanemo kao nacija. Oni nas ne priznaju kao naciju, pazite. Mi s njima sada pregovaramo na razini države, a vi tamo imate čitavu plejadu autora koji Hrvate ne priznaju kao naciju. Je li neki problem? Izvolite ako nešto treba. Slobodno vi recite, možete poslije postaviti pitanja, nije problem. Dakle, ne priznaju kao naciju, međutim što se dogodilo? Dogodilo se to da kad je nastala Kraljevina Jugoslavija, o čemu je nešto govorio Stipe Pilić 1918. mnogi su Srbi doista pomislili da je nastala Velika Srbija. Oni su bili uvjereni da je to samo pod drugim imenom, ali oni će to nogometaški malo kroz noge, malo iza leđa i zabit će gol i to je u biti Velika Srbija. Međutim, što se dogodilo? Neočekivan otpor Hrvata. Hrvati su pružili nezamislivo veliko otpor. Dakle, oni su tim nastupom još probudili i druge Hrvate koji su do tada imali jugoslavenske iluzije. Rodio se otpor, dakle, da je cijela Hrvatska postala veliko žandarsko lovište u kojem nije bilo terora koji nije primjenjivan protiv Hrvata, međutim Hrvati nisu popuštali, bili su još jači. Nakon 10 godina takvog državnog terora, predvođenog dugo vremena Svetozarom Pribičevićem, kojeg ću spomenuti za koji minut, citirat ću ga ovdje, oni se 1928. godine odlučuju na jedan čin, dakle na atentat, dovode četnika, vođu četnika Punišu Račića, dovode ga na najsvetije mjesto suvremene demokracije, to je parlamentarna govornica, dakle to je najsvetije mjesto suvremene demokracije, nekada je to bila Areopag, nekada Agora, nekada Forum, to je danas parlamentarna govornica. Kad vi izađete za parlamentarnu govornicu, vi ste tada glas naroda. Izvadio je samokres i ubio je hrvatsko političko vodstvo, što ubio, što ranio. Nečuven zločin. Sa dalekosežnim posljedicama i dalekosežnim porukama. Po mojim nekakvim analizama, tada je se dogodio mentalni obrat, dakle tada se dogodila jedna prekretnica kod najradikalnijeg dijela velikosrpskih ideologa i stratega i oni od tada počinju, jer naravna je stvar, ako ubijete narodu njegovo političko, mirotvorno i demokratsko vodstvo, na pravdi Boga bez ikakvog razloga u parlamentu, dakle gdje dolazite na razgovor, gdje dolazite na političku polemiku, na usvajanje zakona, na vođenje države, sljedeći korak nakon toga je već ubijanje cijelog naroda. Nakon toga uvodi se diktatura kralja Aleksandra, koja biva još gora po teroru za Hrvate, bez obzira što se ona pravila kao jugoslavenska. Pa kao nema sad nacija, sad smo mi svi jedna nacija, ali rebra Hrvata su plaćala, gospodo, nemilo, a Srba minimalno. Naša zastava je zabranjena, njihova je dopuštena tobože kao vjerski simbol. Oko 20.000 ljudi je teške torture po tamnicama doživilo, od čega su mnogi umrli. Što je rekao Jurčević, ubijen je i Pilar, ubijen je i Šuflar, za Pilara ne mogu tvrditi, ali recimo Budak je sigurno trebao biti ubijen igrom slučaja, preživio i tako dalje. Međutim, to kod Hrvata izaziva još veći otpor
i Maček uspijeva ujediniti hrvatski narod kako niti Radić nije uspio i Hrvati na koncu iz toga sukoba, 20-godišnjeg sukoba sa velikosrpskim državnim terorom izlaze kao pobjednici. Najprije 39. godine sa Banovinom Hrvatskom, koja je, u tome i je neki problem, tu povjesničar treba govoriti otvoreno koliko je to moguće, nastala uz podršku britanske masonerije, jugoslavenske masonerije. Međutim, 2 godine nakon toga nastaje nezavisna država Hrvatska, koja nastaje nasuprot Banovini Hrvatskoj i Maček nažalost završava u zatvor. To je vrlo komplicirano pitanje hrvatske suvremene povijesti i olako ga prelamamo preko kolina i otvaramo međusobne svađe bez realnog utemeljenja. I sada u toj borbi Svetozar Pribičević, kojeg sam spomenuo kao najvećeg progonitelja Hrvata, piše šefovima drugih srpskih stranaka 33. godine, molim vas, on piše sljedeće: u izgnanstvu su Košutić i Krnjević. Maček je već drugi puta u zatvoru, suđen na 3 godine. Predavec je najprije suđen zbog jednostavnog zločina na 3 godine koji odležao u kaznenom zavodu i tek što je izišao iz zatvora ubili su ga. Ubojstvo su diktirali oni isti koji su dali ubiti Stjepana Radića, Pavla Radića i Đuru Basaričeka. Doktor Šufla je ubijen, doktor Budak je skoro ubijen, ovo piše Pribičević. Doktor Pernar je u zatvoru, iako još i danas nosi zrno u grudima, iz revolvera puniše Račića. Doktor Korošec se nalazi u internaciji, a jednako i njegovi drugovi iz vodstva. Zločinstva koja se vrše nad narodom, od kojih naročito ističem vandalizam u Lici i sjevernoj Dalmaciji, odnosi se na progone nakon Velebitskog ustanka 32. godine, postali su svakidašnja pojava. Osude Hrvata na smrt ili na doživotnu robiju sipaju se kao iz rukava, vješanja se vrše svaki čas i sve se to izvodi s nekom sadističkom slašću da čovjeku mora pamet stati kada to promatra. I taj besramni i bezbožni režim sramoti srpsko ime pred cijelim svijetom. Sramoti ime koje je ranije značilo ideju slobode, sramoti to ime u tolikoj mjeri da ja ne znam hoće li se ta ljaga ikada potpuno oprati s njega. Dakle, to je Svetozar Pribičević rekao o srpskom teroru nad Hrvatima. Jel možete zamisliti da danas neki predstavnik Srba u Hrvatskoj nešto slično ovome